Održan je jučer u Gradskoj knjižnici Labin drugi međunarodni znanstveno-stručni skup Labinski kulturno-povijesni susreti. Zamjenik gradonačelnika Zoran Rajković rekao nam je važnost ovakvih susreta koji govoreći o prošlosti gledaju na budućnost. Na neki način uvijek se moramo vraćati u povijest da bismo bolje razumjeli aktualni trenutak u kojem živimo i da bismo bolje mogli promišljati budućnost koja je pred nama. Stoga smo i upravo vođeni tom idejom pokrenuli ove naše kulturno-povijesne susrete koje se odvijaju svake druge godine ovdje u Labinu. Labin je, kao što i sami znamo, izuzetno bogat sa svojom poviješću koja je ponekad bila burna, a možda ponekad i buntovna. Stoga eto i ove godine smo odlučili dobar dio našeg susreta posvetiti našoj revolucionarki Giuseppini Martinuzzi. 27 izlagača govorilo je o različitim temama, ali većina se fokusirala na Giuseppinu Martinuzzi, glavnu vodilju ovogodišnjeg susreta. Povezali smo 175. obljetnicu Giuseppine Martinuzzi i interes koji su jedan dobar dio izlagača da upravo na tu temu, tako da je ovaj skup, dakle, jednim velikim dijelom, u prvom je dijelu vezan upravo uz život i rad Giuseppine Martinuzzi, a u onom u nastavku, dakle, to su doista široke teme, dakle, koje se bave poviješću Labina, i to doista dubokom poviješću Labina, arhitekturom Labina, događajima na Labinšćini, krštenjima, rođenjima, obrađuju čak i suvremenike. Ove godine jedna predavačica cijelu svoju temu, dakle, posvećuje jednoj našoj aktualnoj, živućoj i plodnoj pjesnikinji Malvini Mileta. Dakle, to je doista jedan cijeli jedan spektar, jedan niz tema i koji su, evo, upravo ti mali biserčići, bombončići koji je neko obradio, sistematizirao i koji će ostati trajno zapisani, i to je zapravo najveća vrijednost. Zanimljivo predavanje održali su Danijel Mohorović i Iva Peršić o načinu poučavanja Giuseppine Martinuzzi. Lijep je podatak da su je njezini učenici voljeli poput majke. Svi su pričali, svi redom su pričali o ljubavi koju im je dala i brizi koju je pokazala za njih i koliko se u biti nadala da će jednog dana, dakle, postati uspješni ljudi u društvu. Danijela Mohorovića smo pitali kakva bi Giuseppina Martinuzzi bila danas. Ja mislim da bi ona bila današnja Malala. Kao što je ona pakistanska djevojčica koja je bila ranjena i onda skrenula pozornost na prava djece i na obrazovna prava djece i za to podnijela čak i žrtvu jer je bila ranjena i liječena i tako dalje. Ja mislim da bismo mi danas imali knjigu koja bi imala naslov Ja sam Pina i ona bi radila vjerojatno revolucionarne stvari u današnjem kontekstu. Ja sam u to uvjeren, jer ako stavimo što ona radila u onom kontekstu, u ono vrijeme, u onom patrijarhalnom društvu, izborila se da bude učiteljica, da bude neudana, bavila se politikom, postala socijalistkinja, postala članica komunističke partije Italije, pisala udžbenike, pisala priručnike, zalagala se za suživot Hrvata i Slavena, ja mislim da bi danas to bilo, vjerojatno kažem, Ja sam Pina.